Učimo kineski. Tema lekcije: kuhinjske radnje. 准备 Pripremiti. 烹饪 Kuhati. 切 Rezati. 剁 Sjeckati. 切片 Narezati. 削皮 Oguliti. 清洗 Oprati. 冲洗 Isprati. 擦干 Osušiti. 煮沸 Prokuhati. 煎 Pijaržiti. 烘烤 Peći. 烤 Peći na roštilju. 蒸 Kuhati na peri. 搅拌 Miješati. 混合 Pomiješati. 倒 Uliti. 加入 Dodati. 加热 Zagrijati. 冷却 Ohladiti. 上菜 Poslužiti. 品尝 Kušati. 调味 Začiniti. 沥干 Ocijediti. 盖上 Pokriti. 准备 煮沸 烘烤 Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite flascarcluna.com i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.